Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Ja sam Mirjam Petretić-Coha i gledate vijesti mreže TV Zagreb. Pred kutinskom Petrokemijom su skupa ulaganja koja bi tom kutinskom i hrvatskom gigantu trebala omogućiti provođenje zelene tranzicije. To znači da bi Petrokemija smanjila emisije CO2 te stakleničke plinove. Za ostvarenje tih ulaganja Petrokemija će moći računati na novac Fonda za pravednu tranziciju, o čemu se govorilo na konferenciji održanoj u Kutini. U Kutini je održana konferencija o mogućnostima koje bi Fond za pravednu tranziciju mogao imati u budućim ulaganjima u Petrokemiju, kako bi taj gigant nakon restrukturiranja i sanacije poslovanja sada mogao provesti i svoju zelenu tranziciju. Naime, Petrokemija spada među one subjekte koji se trebaju prilagoditi novim okolišnim ciljevima Europske unije. Cilj je smanjiti do 2030. Količinu emisija CO2 u odnosu na 1990. za 55 ili 60%, kao i da Europa bude klimatski neutralna u smislu emisija CO2 do 2050. Kako bi Petrokemija to postigla, morat će provesti značajne ulaganja koja i koštaju. Strategija Petrokemija 2030 predviđa da do 2030. godine mi u osnovni razvojni ciklus uložimo 1,7 milijardi kuna. Najveći dio tih sredstava će Petrokemija osigurati sama. Za ostatak potrebnih sredstava bit će ključno povlačenje europskog novca, pogotovo iz Fonda za pravednu tranziciju, iz kojega je Hrvatskoj namijenjeno 168 milijuna eura. Iz tog fonda mi bi trebali povući negdje između 350 i 550 milijuna kuna. Osim samog Fonda za pravednu tranziciju, postoje i izvor iz drugih sredstava. Dakle, tu se sigurno može iskoristiti za Hrvatsku, pored tih 168 milijuna eura, još nekih 350 milijuna eura, to je otprilike procjena. Petrokemija, ali i druge naše industrije u toj će okolišnoj transformaciji tako na raspolaganju imati dovoljno novca. A da bi ga mogli koristiti, treba će imati spremne projekte. Jasna vizija, jasan smjer, to je zaista pomoć da se u zelenoj tranziciji dođe do zaista smanjenja onečišćenja. Nova ulaganja dovešće i do novih radnih mjesta. Nekakvih 130 direktno radnih mjesta, što mislim da je najbolji pokazatelj vrijednosti što će se ovdje dogoditi. Ne govorimo samo 130 novih radnih mjesta, nego i 100-200 indirektno povezanih radnih mjesta. Provedba zelene tranzicije za Petrokemiju će značiti i njen opstanak, što je važno i za Kutinu. Opstanak rada Petrokemije će biti u onom slučaju ako Petrokemija će pratiti sve trendove u prvenstvenu zaštiti okoliša, a i u polju energetskoj učinkovitosti i na taj način će biti konkurentna na tržištu. Provedbom zelene tranzicije Petrokemija se nada da će ući u klub 5 najboljih europskih proizvođača mineralnih gnojiva. A upravo na tom putu Petrokemiji bi mogao pomoći Fond za pravednu tranziciju. Grad Bjelovar nastavlja s digitalizacijom poslovanja. Predstavljena je tako nova usluga e-upisi djece u dječje vrtiće na području grada. Osim novih mogućnosti upisa djece u vrtiće, gradonačelnik Hrebak najavio je kako će se u sljedećih nekoliko godina smanjiti cijena boravka djece u vrtićima. Grad Bjelovar počeo je s projektom digitalizacije još prije nekoliko godina. Sustav se redovito poboljšava novim uslugama, a jedno od posljednjih je e-upis djece u dječje vrtiće na području grada. Svaki roditelj će moći svog kućnog doma putem NIAS sustava, dakle glavnog sustava Ministarstva uprave, gdje automatski možete dobivati sve generirajuće podatke, direktno putem tog sustava, putem autentifikacije koja je vrlo, vrlo sigurna, dakle kojom se već i država sama digitalizira, građanin će moći podnijeti zahtjev, zahtjevi će biti standardizirani, u zahtjeve se naravno sa takvim jednim ozbiljnim sustavom ne možete petljati, dakle nema veza, nema vezica, nema mogućnosti intervencije da neće dijete bude manje prioritetno, neće dijete da bude više prioritetno. Dakle, od danas prestaju bilo kakve intervencije, bilo kakve mogućnosti, ne kažem da ih je bilo, ali danas ćemo sigurno znati da ih nikad više u budućnosti neće niti biti. Uvelike će nam olakšati, roditelji više neće imati potrebu dolaziti i podnositi zahtjev, nego će ga podnijeti na ovaj način. Pogotovo sad evo u ovoj epidemiji i pandemiji, praktično neće biti izloženi, jel? Kao i djelatnici koji neće biti izloženi, nego će to obaviti preko aplikacije. Mislim da je važno naglasiti da je ovo samo dio procesa upisa, to je zaprimanje zahtjeva i razlika je sad u tome što su roditelji trebali doći i ispuniti zahtjev na licu mjesta, a sada to više neće morati, nego će to obaviti putem aplikacije.
Nove softverske mogućnosti grad Bjelovar koštaju gotovo 190 tisuća kuna. Mi možemo reći da smo mi jedan od najdigitaliziranijih gradova u Hrvatskoj, da smo stvarno spremni za korač 21. stoljeća. Digitalizacija je jasno, standardizirano, transparentno, dakle točno se mora znati koristiti NIAS sustav. To je jedini sustav u državi, Ministarstvo uprave stoji nad njim, dakle koje se koristi kao svi mi građani, koristimo ga vezano za banke, vezano za autentifikaciju kod bilo kojih ozbiljnijih sustava i sada i mi po prvi put ulazimo u taj NIAS sustav. Osim novih mogućnosti upisa djece u dječje vrtiće, gradonačelnik Hrebak najavio i kako će se u sljedećih nekoliko godina smanjiti cijena boravka djece u vrtićima, i to sa sadašnjih 500 na 300 kuna. Nakon što je srušena u potresu u hotelijersko-turističkoj školi u Zagrebu, bliže se bolja vremena. Prenamjenom i rekonstrukcijom nekadašnjih prostora učeničkog doma Luke Botića, srednja škola dobit će nove prostore. Završetak radova očekuje se za godinu dana. Zagrebačka hotelijersko-turistička škola dobit će nove prostore nakon što je tragično srušena u potresu koji je pogodio naš glavni grad prošle godine. Nove prostore škola će dobiti i rekonstrukcijom i prenamjenom učeničkog doma Luke Botića koji je zatvoren već 5 godina. Radujem se da se nastavlja sa radovima koji će biti vrlo brzo gotovi, tako da će naša škola sa 720 učenika, sa 84 profesora, jedan veliki kolektiv od 100 djelatnika dobiti svoje adekvatne prostore u kojima će moći djelovati i razvijati znanje i vještina učenika na kojima počiva jedna velika grana hrvatske privrede. Škola će zaživjeti, očekuje se za 12 mjeseci. Bila nam je ideja na ovom mjestu urediti adekvatne prostore za hotelijersko-turističku školu koja je do prije godinu dana radila u Frankopanskoj u neprimjerenim uvjetima, prije svega uvjetima koji nisu prostornim kapacitetima omogućavali suvremeni rad i rad u jednoj smjeni. 2018. smo ovdje započeli radove, 1/3 radova je izvršena i izvođač radova je otišao u stečaj. Radovi su morali biti prekinuti, raspisan je novi javni poziv, novi natječaj, odabran izvođač i evo danas službeno nastavljamo s radovima na uređenju bivšeg učeničkog doma. Radovi obnove i rekonstrukcije starog učeničkog doma iznosit će više od 30 milijuna kuna, što će osuvremeniti hotelijersko-turističku školu i staviti je u 21. stoljeće, poručuje pročelnik Ivica Lovrić. Općina Žumberak obnovila je do sada više od 60 km nerazvrstanih cesta uz pomoć Zagrebačke županije, a manjim dijelom iz svog skromnog proračuna. Pred završetkom je izgradnja posjetiteljskog centra javne ustanove Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje vrijednog 27,5 milijuna kuna. Zagrebačka županija stalno ulaže u uređenje komunalne infrastrukture na području općine Žumberak. Tim novcem asfaltirane su nerazvrstane ceste do najudaljenijih sela do kojih je stigao i vodovod, izgrađena je javna rasvjeta, pomaže se starijima i nemoćnima. Reći ću da smo kroz 4 godine preko 8 milijuna kuna uložili u tu prometnu infrastrukturu kako za nerazvrstane, ali i našu županijsku cestu. No, mislim da još ima nekih prometnica, ne previše. Ja sam siguran da ćemo se potruditi na način da i to zajedno sa općinom napravimo. Vidjeli ste da ova naša županijska cesta u jednom dijelu je izuzetna. To smo asfaltirali prije 3 ili 4 godine. To je nekih 6,5 km, u to smo samo uložili 3 milijuna kuna. Ima tu sad evo ovaj nastavak koji se obnavlja, trebalo bi sigurno dodatno ulagati, ali nismo mogli sve odjedanput. Siguran sam da ćemo razumijeći ono što naša općina radi, a to je prije svega određenu kvalitetu žiteljima koji žive na ovom terenu, a to je bez prometnica, to sigurno ne ide. Od 34 naselja, da smo došli skoro do svake kuće, u svakom selu, znači ima asfalt, odnosno ima izlaz na glavne županijske pravce. A ukupno od 2005. godine asfaltirano 67 km nerazvrstanih lokalnih cesta.
U razgovoru s osobljem ambulante obiteljske medicine i doktorom Josipom Ribićem, županijsko izaslanstvo tako doznaje da se cijepljenje protiv korone starijeg stanovništva, kako je pretežito na Žumberku, odvija prema planu i bez zastoja. Vidjeli ste da to dobro funkcionira, a posebno ono što me veseli da je procijepljenost prema onome što je rekao doktor preko 50%. To je nešto što baš u svim prostorima Zagrebačke županije to do sad nije. Župan Stjepan Kožić posjetio je i trenutno najveće gradilište u ovome dijelu Zagrebačke županije u Sošicama, gdje se završava izgradnja posjetiteljskog centra Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje. Vrijednost projekta je bila oko 27,5 milijuna kuna. Najveći dio svih aktivnosti smo proveli, još provodimo, završavamo ugovaranje unutarnjeg uređenja, tako da svi planovi, što je da projekt završi do početka 9. mjeseca, su i dalje stoje, tako da planiramo krajem 8. mjeseca vjerojatno otvorenje centra. Završena je obnova vatrogasnog doma na Oštrcu, koji je ovih dana dobio toplinsku ovojnicu, a uskoro radovi počinju i na domu u Sošicama. Slijedi pregled kratkih vijesti. Na prijedlog nadležne epidemiološke službe, Stožer civilne zaštite Bjelovarsko-bilogorske županije donio je odluku o nastavku provođenja online nastave u osnovnim i srednjim školama do 24. travnja. Od te su odluke izuzeti maturanti i učenici od 1. do 4. razreda osnovnih škola, koji će nastavu pratiti u školskim klupama. Iz Stožera civilne zaštite Bjelovarsko-bilogorske županije poručuju kako će se pratiti daljnja epidemiološka situacija na području županije, te će se odluke donositi sukladno preporukama nadležne epidemiološke službe. S ciljem očuvanja i proširenja pčelinjeg fonda te stvaranja preduvjeta za daljnju proizvodnju pčelinjih proizvoda, sufinancirat će se držanje i proizvodnja pčela s 30 kuna po svakoj pčelinjoj zajednici upisanoj u evidenciju pčelara i pčelinjaka Hrvatskog pčelarskog saveza, poručuju to iz grada Bjelovara, koji je za tu namjenu u proračunu osigurao 150 tisuća kuna. Po drugi mandat za čelnu osobu Svete Nedjelje kreće Dario Zurovec. Ovom je prilikom istaknuo brojne uspješne realizirane projekte i buduće planove, kao i kandidata za zamjenika Gabriela Dejaka. Podršku su mu pružili i stranačke kolege. Na novoj gradskoj šetnici podno župne crkve, gradonačelnik Svete Nedjelje objavio je kandidaturu za drugi mandat na čelu grada. Mi smo napravili 22 puta više kanalizacije, 16 puta više nogostupa, ceste bolje da ne nabrajam, nekoliko objekata visokogradnje i tim tempom ćemo nastaviti dalje. Naime, mi ciljamo napraviti dva nova vrtička objekta, dvije nove sportske dvorane i dvije nove ambulante u suradnji sa naravno Zagrebačkom županijom. Mislim da nam je to glavni forte, a na koncu ciljamo napraviti glazbenu školu i poduzetnički hub kako bi našim mladim poduzetnicima isto tu pomogli u startanju njihovih poslova. Ovom prigodom predstavljen je i kandidat za zamjenika gradonačelnika. Imamo viziju Svete Nedjelje i znamo što želimo napraviti u idućem mandatu. Isto tako pozvao bih sve svetonešćanke i svetonešćane da izađu 16.5. na izbore, da prepoznaju ono što smo u proteklih 4 godine odradili, da nam daju povjerenje. Podršku kandidatima dali su i stranački kolege, pritom istaknuvši kako su uspješni rezultati Svete Nedjelje rezultat timskog rada kvalitetnih ljudi iz svih sfera društva. Sa njegovim vodstvom na čelu da ovaj grad može bolje, da ovaj grad zna bolje, da ovaj grad može postati primjer drugima, jer je upravo to i postao. Hoćete se dotaknuti područja javnog prijevoza, privlačenja investicija, porezne klime. U budućnosti imamo dodirnih točaka sa programom i Svete Nedjelje i županije. Prije svega tu je promet, čije rješenje Svete Nedjelje možemo primijeniti na županiji. Svi kandidati ističu kako je danas Sveta Nedjelja postala grad za primjer drugima i u tom smjeru planiraju nastaviti i dalje. Na Petrinjskoj tržnici počelo je prikupljanje potpisa za kandidaturu Darinka Dumbovića za gradonačelnika Petrinje i Ivane Kordić za njegovu zamjenicu. Podršku kandidatima dali su predstavnici Petrinjske koalicije Zajedno u obnovi, koju čine Narodna stranka Reformisti, Hrvatska seljačka stranka, Hrvatska stranka umirovljenika, Hrvatska konzervativna stranka i Hrvatski suverenisti.
Petrinjci nemaju vremena za čekanje, istakao je petrinjski gradonačelnik Darinko Dumbović prvog dana prikupljanja potpisa za kandidaturu za novi mandat. Ovo je naš stožer, stožer koji je pod vedrim nebom. Mi nemamo stožer kao što to recimo ima HDZ u vojarni, jer siguran sam da naša vojarna je postala epicentar stožera HDZ-a i da oni iz privilegiranih i povlaštenih položaja lagano, ali sigurno stvaraju politike koje ovdje nisu prepoznate da bi bila budućnost. Ne smijemo dozvoliti obnovu kao u Zagrebu jer nismo spremni na čekanje, rekao je Dumbović. To što više stambene jedinice nisu ušle u državnu obnovu nazvao je sramotom. Sramota je da mi danas u Gajevi imamo 3 zgrade i 4 zgrade na ovom dijelu tu i prostoru koji se trebaju rušati i papirologija, procedura je napravljena da oni imaju rješenje, da nema rješenja. Problem prometa jedan je od brojnih koje hitno treba riješiti. Moja je poruka, gospodo, županijske ceste uredite. Moja poruka je uredite strogi centar komunikacije kroz Gajevu ulicu. To su Hrvatske ceste. Nastavak suradnje sa dozadašnjim koalicijskim partnerima potvrdio je i petrinjski HSS. Mi nakon ove grozote što se desilo u Petrinji, ovog strašnog potresa koji nas je zadesio, smo odlučili da ne radimo nikakve eksperimente političke, da nastavimo našu političku suradnju zajedno sa strankama s kojima smo bili do sad. Kandidate za gradonačelnika i zamjenicu podržala je i kandidatkinja reformista za Sisačko-moslavačku županicu. Danas sam ovdje kako bi podržala u prvom redu svog prijatelja i gradonačelnika grada Petrinje, evo koji se i treći puta kandidira, i da mu svim srcem dam podršku jer je s ovim gradom i po danu i po noći. Dumbović pak ističe kako koalicija Zajedno u obnovi pokazuje homogenost i kontinuitet dobrih politika. Podsjeća kako su kroz akcijske i intervencijske planove pokazali kako dovesti milijardu kuna u Petrinju, te da s ulaganjima žele nastaviti. Na predstojećim lokalnim izborima u Kutini zajedno izlaze HDZ, HSLS, HSU, HNS i nezavisni Dražen Kinderman, čiji su predstavnici potpisali koalicijski sporazum. Tom prigodom kandidat za gradonačelnika Kutine Zlatko Babić predstavio je svoju kandidatkinju za zamjenicu gradonačelnika Ivanu Grdić. Predsjednici Kutinskog HDZ-a i HSLS-a Ivan Crnac i Davor Kljakić, potpredsjednik Kutinskog HNS-a Slavko Snovak te vršitelj dužnosti predsjednika gradskog HSU-a Darko Kousek potpisali su sporazum o zajedničkom nastupanju na predstojećim lokalnim izborima. Što nas je dalje drži u ovoj koaliciji? Sigurno da su to projekti i program rada gdje su oni približno zajednički, to jest ajmo reći i slični. Meni je osobno zadovoljstvo da smo kao stranka HSU u koalicijski sporazum ugradili 3 točke koje su veoma važne za umirovljenike grada Kutine. HNS će se zalagati uglavnom za ravnomjeran razvoj prigradskih naselja. Podršku na izborima daje mi nezavisni Dražen Kinderman, koji je u proteklom mandatu bio uz HDZ, HSLS i HSU. Želim i dalje doprinijeti u punom smislu rada i kvalitete prema gradu Kutini kao vijećnik i želim nam svima puno sreće i zdravlja i da naredne 4 godine sve ostvarimo što smo stavili u projektiv. Kandidat za gradonačelnika Kutine Zlatko Babić predstavio je ovom prigodom kandidatkinju za svoju zamjenicu. Riječ je o Ivani Grdić, koja je javnosti poznata kao direktorica Kutinske turističke zajednice, a koja nije članica ni jedne političke stranke. Doista mi je drago što je meni prepoznao suradnika u kojeg ima povjerenje i iznimna mi je čast što me pozvao u svoj tim s kojim će preuzeti odgovornost za vođenje grada u novome mandatu. Kandidat za gradonačelnika Zlatko Babić istaknuo je kako je zadovoljan potpisivanjem koalicijskog sporazuma. Zajednički sporazum smo potpisali temeljem zajedničkog programa, ali i temeljem dosadašnjeg rada i suradnje u ovoj protekle 4 godine, za koju smatramo da su građani Kutine prepoznali kao kvalitetan rad. I mi ćemo isto tako, a vjerujem i još bolje, nastaviti u narednom mandatu. Još jednom je ponovljeno kako je koalicija HDZ-a, HSLS-a, HSU-a, HNS-a i nezavisnog Dražena Kindermana u Kutini nositeljica promjena i napretka grada i svih njenih građana, te jamac uspjeha za bolju Kutinu zbog širokog iskustva svih uključenih u koaliciju. A sve pod motom, svi zajedno za grad Kutinu.
Predizborna utrka u punom je jeku, a tome svjedoči i prikupljanje potpisa za gradonačelničku kandidaturu na lokalnim izborima. Kandidati za gradonačelnike Zagreba okupili su se na frekventnim gradskim lokacijama s kojih su poslali predizborne poruke. Zahuktava se predizborna utrka povodom nadolazećih lokalnih izbora. SDP-ov kandidat za gradonačelnika Zagreba poručio je kako s njim u grad dolazi zakon i red. Kod spomenika kralju Tomislavu prikupljao je potpise za kandidaturu te istaknuo kako će uvesti temeljitu reformu gradske uprave. Smanjit ću drastično broj gradskih pročelnika i gradskih ureda. Neće ih biti više od 10. Zagreb će dobiti onoliko pročelnika i ureda gradskih koliko mu stvarno treba. Koliko građanima stvarno treba. Osnovat ću i riznicu kako bi se svaka kuna iz gradskog proračuna znala kud, zašto, kako je potrošena. Kako bi se temeljito provela reforma gradske uprave, potrebno je voditi politiku čistih ruku, poručuju iz SDP-ovog tima. Naš tim je onaj koji dolaze čistih ruku, čistih ruku ćemo urediti grad Zagreb, čistih ruku ćemo iz njega otići i ostaviti uredan sustav, funkcionalan, transparentan i učinkovit. To su naši osnovni ciljevi. Da bismo to mogli provesti, potrebno je biti staložen, ali odlučan i kompetentan. Potpise za gradonačelničku kandidaturu na predstojećim izborima prikupio je i HDZ-ov kandidat. Okružen stranačkim kolegama, na Cvjetnome trgu poslao je predizborne poruke. Svi znaju kako izgledaju političke utakmice kada Hrvatska demokratska zajednica nastupa snažno i jedinstveno, a to je ova politička utakmica. I kao što smo na parlamentarnim izborima u sve 4 zagrebačke jedinice ostvarili najbolji rezultat, vjerujem da će mi naši sugrađani dati povjerenje da zajedno s njima u sljedeće 4 godine ovaj grad bude grad u kojem će najbolji pobjeđivati, a najslabiji biti zaštićeni. Filipoviću su pružili podršku predsjednik Vlade Republike Hrvatske, predsjednik Sabora, ministri i svi najviši dužnosnici HDZ-a. U utrku za gradonačelnika Svetog Ivana Zeline kreće kandidat Domovinskog pokreta Maksimilijan Jarec. Ovo mi je prilikom iznio i temeljne točke programa koji će se bazirati na podršci poduzetništvu, boljoj prometnoj infrastrukturi, reformi poljoprivrede i ulaganjima u obrazovni sustav. Poduzetnik OPG-ovac, rođeni Zelinđanin, sportaš, otac i suprug Maksimilijan Jarec kreće utrku za čelnu osobu Svetog Ivana Zeline. Uvijek kažem što mislim, gledam dobrobit ljudi oko sebe, volim da ljudi koji rade imaju više od mene i da imaju dostojan život, što nažalost u današnje vrijeme nije tako. Imam životno poslovno sportsko iskustvo koje želim podijeliti s vama, te sam otvoren za razgovor sa svakim čovjekom. Razgovarajući sa sugrađanima, kako kaže, uvidio je na zadovoljstvo i želju za promjenom i pretočio ga u slogan "Za mene ne postoje prepreke, nego rješenja". Temeljne smjernice njegova programa su besplatan vrtić za svaku obitelj koja ima primanja manja od 8000 kuna, plaćeni udžbenici, jačanje turizma, porezno rasterećenje poljoprivrednika. Promet, suradnja sa ZET-om s ciljem bolje povezanosti sa Zagrebom, uvođenje nove autobusne linije Sveti Ivan Zelina, Zračna luka Franjo Tuđman, Velika Gorica, Buzin. Infrastruktura, nogostup Lužan, Komin biciklističkom stazom koji su drugi obećali još 2013. godine. Naplatne kućice selimo iza Komine da se rastereti promet kroz Sveti Ivan Zelini. Postavljene uspornika. Podršku kandidatu pružile su brojne stranačke kolege. Čovjek je koji je sve izgradio život u svojim rukama. Domovinski pokret upravo prepoznaje i traži takve ljude da povedu jednu novu priču i bolju priču u cijeloj Hrvatskoj, pa tako i u Svetom Ivanu Zelini. Znam da je ovdje odrasao, da je tu domaći, da je čovjek koji radi i stvara. I sretan sam što je prepoznao Domovinski pokret kao političku snagu koja zapravo promovira ono što je Hrvatskoj najpotrebnije. Poput borbe protiv korupcije za koju se svi sugovornici gorljivo zalažu. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.